Sveti Leon IX. Crkva se danas prisjeća pape i crkvenog obnovitelja. Sveti Leon rodio se 1002. godine u elzaškom gradu Egisemu u Francuskoj kao Bruno Ugoni. Bio je potomak njemačke aristokratske obitelji i djetinjstvo je proveo na dvoru. Školovao se u lotaringijskom gradu Tulu, a za vrijeme studija stekao je mnogo prijatelja. Zbog dobročudne naravi zvali su ga Dobri Bruno. Kad je kao svećenik otišao u posjet svom rođaku, njemačkom caru Konradu II., razočaralo ga je ponašanje visokog svećenstva upletenog u svjetske poslove. Car je svojevoljno postavljao biskupe i opate, a glavnu ulogu imao je novac. Leon je posredovao u pomirenju cara i velikaša iz Tula i Lotaringije i time spriječio građanski rat. Biskupom grada Tula postao je 1026. godine, iako je biskupija bila zapuštena i siromašna. Posebno se brinuo za siromašne i one u nevolji. Nakon smrti pape Damasa II. Na saboru u Wormsu, njemački i rimski car Henrik III. Na prijedlog biskupa i knezova odabrao je Brunu za papu. Bruno je prihvatio službu pod uvjetom da ga izabere i potvrdi rimski kler, pa je kao hodočasnik stigao u Rim. Oduševljeni njegovom dobrotom i jednostavnošću, Rimljani su ga izabrali za papu 1049. godine. Uzeo je ime Leon IX. Kad je postao papa, Leon IX. Donio je odredbe za izbor pape, kojeg mogu birati samo kardinali. Posvuda je sazivao sinode i mnogo je propovijedao. Kad su 1053. godine Normani zaprijetili papinskoj državi, organizirao je obranu, a potom predao sebe neprijatelju. Papu Leona su kao taoca držali u Beneventu 9 mjeseci, a 1054. godine vratio se u Rim. Na kraju njegova pontifikata, protiv njegove volje, došlo je do istočnog raskola. Veliki papa i crkveni reformator preminuo je u Rimu na današnji dan 19. travnja 1054. godine.